imam 1200 pjesama objavljenih, tako da je to ogromna količina. Neću sad svakog moći sjetiti, ali nabrojat ću neke poznatije. Nina Badrić, Vana grupa i ti, Boris Novković, Toše Proeski, Toni Cepinski, ima ih koliko hoću, sad da ne bi nikog uvrijedio, staću na tom. Kandidati od mene mogu očekivati maksimalnu posvećenost i strast koju ja osjećam prema glazbi, mogu očekivati potpunu predanost kako zahtijevam i od njih. Hit pjesmom čini jako puno faktora. Trenutak, izvođač, karizma, vrhunski tekst, nadahnuta glazba, diskograf koji vjeruje, vlasnik digitalnog sadržaja koji ima platformu koja to može pružiti, a mi je imamo, i onaj neki začin X faktor koji ne znamo. Ali kad bi sve to nabrojao, prvog među jednakima bi stavio tekst. Kandidati trebaju, u neka vremena davna, bi kandidati trebali biti svoji, a sada moraju biti svoji uz praćenje trendova. Koliko je važniji glas, a koliko scenski nastup? Dobro pitanje. Nekad davno bi rekao glas, ali sada oboje.